kruške volim jesti kao voće. Najčešće ih ili sirove jedemo, ili napravimo kompot, ili kakav fini džem ili pekmez. Nekako sam primijetila da ih u kolače baš ne ubacujem često. Puno češće su jabuke u toj kombinaciji, a zašto ne? Kruške su jako fino voće, pogotovo kada se stave u sloje sa nekim finim sočnim biskvitom. I danas ćemo napraviti upravo takav kolač. Kremasti jedan kolač sa kruškama, sa makom i sa kokosom u biskvitu. Zovit ćemo kolač koji se inače radi prilično jednostavno, zato što se ne mora hladiti kremica, nego ćemo odmah sve složiti. Najprije pripremiti biskvit od nekoliko jaja, ali i šećera, ali dodat ćemo i kokos i mak, pa će sve biti turbosočno. A napravit ćemo i kremicu od kuhanih krušaka sa pudingom, to sve lijepo složiti onako u jedan pravi, bogati, kremasti kolač. Bok svima, ja sam Sandra Gašparić i dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite kuhati i peći kolače po provjerenim receptima, na pravom ste mjestu. Pretplatite se na Recipeci YouTube kanal kako biste uvijek na vrijeme bili obavješteni o svim novim Recipeci video receptima. Ajmo se mi baciti na pripremu biskvita. Znači, posuda za miksanje, 3 jaja, ali i sve ove ostale sastojke koje vidite ovdje ispred mene. Ja ću vam napisati dolje u opisu videa koliko je čega, čisto da znate, a u tom opisu videa imat ćete i link koji vas vodi na pisani recept na mojoj stranici. Uglavnom, cijela jaja bez razdvajanja belanjaka i žumanjaka razbijemo u posudu miksera. Jajima ćemo odmah dodati svu predviđenu količinu šećera i vanilin šećer. I sada ćemo prvo to umiksati onako da postane fino svjetlo žuto i pahuljasto. A odmah ćemo potom dodati i nešto malo suncokretovog ulja kako bi nam ovaj biskvit bio što sočniji. Čim dodamo ulje, ostavimo doslovno samo pola minute da se ulje spoji, a onda idemo na ostale sastojke. I sada ćemo na izmjence dodavati sve ove preostale suhe sastojke. Brašno, prašak za pecivo, mak i kokos. Ali dodavat ćemo ovako malo po malo kako bi se puno lakše spojilo sve. I naravno tu nam je još i mlijeko. Znači kako se umiksava, tako ćemo malo po malo dodavati i mlijeko kako bi nam smjesa bila što onako podatnije. I kada nam je mikser sve izmiksao, samo još jedan put ručno špatulom prođemo po stjenkama posude, kako slučajno nešto ne bi ostalo sa strane. I sada sve skupa izlijemo u lim za pečenje koji smo prethodno premazali masnoćom i posipali brašnom kako nam se ne bi lijepilo tijekom pečenja. Biskvitnu smjesu malo samo poravnamo ovako po cijeloj površini kako bi svuda bila ravnomjerna, što neće biti problem jer vidjeli ste i sami da je ovo prilično rijetka biskvitna smjesa. Uglavnom, pečnica nam mora biti zagrijana na 180 stupnjeva i sada ćemo ovo peći nekakvih 25 minuta. Nakon 20 minuta dođite pogledati da li je vaš biskvit gotov, jer ako imate malo jaču pečnicu, moguće da će biti i koju minuticu prije gotov. Uglavnom, 25 minuta, a onda ćemo dalje. Dok nam se biskvit peče, idemo pripremiti kremu. Za kremicu nam trebaju kruške, i to cijela jedna kila krušaka, oguljene pa nasjeckane, i kruške sada moramo termički obraditi kako bismo ih mogli pretvoriti u kašu. Znači, kuhat ćemo ih kao za kompot sa nešto malo vode i ja ću to napraviti evo u ovom svom mikseru koji u stvari može i kuhati u isto vrijeme. Ako nemate nešto ovako kod sebe, onda možete kruškice skuhati u vodi u običnoj posudi za kuhanje. Uglavnom, kuhamo ih tako dugo dok se one potpuno ne omekšaju i onda ih pretvorimo u kašu. Za mene će to danas napraviti ovaj mikser koji će ih iskuhati i pretvoriti u kašu. A ako radite na onaj klasični način, onda ćete ih skuhati i nakon što se skuhaju, ispasirat ćete ih štapnim mikserom u finu glatku kašu od krušaka. Sada kada su nam se kruškice skuhale i kada smo napravili kašu od njih, prebacit ću sve u posudu za kuhanje, jer sada od ovoga moramo skuhati kremicu. Dvije vrećice pudinga stavimo u posudu, dodamo mu šećer i vanilin šećer. I sada to razmutimo sa sokom od naranče. Sok od naranče može biti svježe cijeđena naranča, a možete i kupiti već gotovi neki sok od naranče.
pa i njega dodati. Uglavnom, razmutimo dobro puding. I sada ovako razmučeni puding ulijemo ovim kruškama i uz miješanje skuhamo. Ovo je sada onaj klasični način kuhanja pudinga. Kuhamo tako dugo dok onako ne postane fino pudingasta. Pazite izraz. Pudingasta. Ma kuha se doslovno, šta ja znam, 2 minute je maksimalno. I s tim ćemo i završiti onda evo kremicu, ali morate biti pokraj, morate naravno miješati kako nam se ne bi napravile grudice. I sada kada nam se biskvit ispekao, kremica nam je spremna, krema je još uvijek vruća. Znači odmah ćemo ovako topli biskvit preliti sa vrućom kremom koju smo skuhali. Kremicu sada samo lagano zagladimo ovako od gore, opet kako bi sve bilo onako fino ravno u presjeku kada budemo rezali biskvit kolač kompletni. I to je, dragi moji, to. Ono što sada moramo je ostaviti prvo na sobnoj temperaturi, s obzirom da je sve vruće. Prvo da se rashladi na sobnoj temperaturi, a onda ćemo ga naravno staviti i u hladnjak, da to bude fini, onako hladni, jedan kompaktni, ali opet kremasti kolač. Na sve ovo ćemo staviti gore slatko vrhnje, šlag. Možete 500 ml slatkog vrhnja izmiksati u čvrsti šlag, pa sve prekriti šlagom. A možete, kako budete posluživali kolač, rezati na kocke, na svaku kocku staviti još onako malo šlaga. Svakako bi bilo dobro da imate šlag gore, bit će ukusnije. Uglavnom, ja obožavam raditi ovakve kolače za koje ne treba puno vremena. Iako su fini kremasti, ne moramo čekati da se ništa ohladi. I kada se to bude prohladilo, sve će se spojiti u fantastičnu jednu kombinaciju. Biskvita koji nije presuh, ima ga dosta, ali u biskvitu je i mak i kokos koji će onako dati sočnost. A ove kruške od gore, fantastičan spoj. Koliko će vam osvježavajuća biti krema, ovisi o vrsti krušaka koje koristite. Ili imamo manje slađe kruške, više slađe kruške, one kiselije ili manje kisele. Naravno, ovisi o tome. I ovisi o tome koji ćete sok koristiti, da li će to biti gotovi sok iz tetrapaka od naranče, ili možda ako imate neke kiselije, malo naranče svježe, iscijeđene, a onda će automatski biti malo svježija krema. Čisto, evo, da znate. U svakom slučaju, probajte napraviti ovaj fini, onako jesenski kolač, dok ima svježih krušaka svuda. I, naravno, pišite mi u komentarima kako je ispalo. Budite uz nas i neki sljedeći put. Bok svima, vidimo se!